sam ja insistirao. Ja sam to spomenuo, zato što su mi to rekli ljudi koji su, ajde, Medveda na stranu, njega nisam ništa ne pitao. Očekujem i odgovor, on je trbuka zborac od predsjednika vlade. To je moje opažanje, to je moj stav godinama. Ali nevjerojatno je koliko, dakle, ratnih zapovjednika, ljudi kojima su braća ginula u prvim danima Oluje, to misli, to kaže, pa sam mislio. Međutim, očito što god predložim, s tim ne mogu živjeti. Ja mogu imati po dosta pitanja, recimo, oko odabira više namjenskog borbenog zrakoplova, ali nekako mi se čini da bi bila neprimjerena i da bi bila možda malo previše sitničava u ovom trenutku, pa ih neću postavljati jer polazim od toga da je ipak u datim okolnostima napravljen nekakav odabir koji se mogu napraviti. Ali moj predlog je, to nije nikakva moja posebna ideja, to je nešto što je očito. Potpuno je očito, dakle, šta se događalo, kad se događalo. Sva sreća pa u Kninu, bivši gradonačelnik, sadašnji župan je jedna vrlo koncilijantna, pametna i pristojna osoba i sposobna, čini se. Želimo sve najbolje da je konačno skinuo jaram tim ljudima sa vrata kao ular. On je jedan od razloga zašto ću opet vjerojatno otići u Knin, a ne to što mu poruče Medved ili neko drugi, ili ljudi koji su prvi put u životu i zadnji puta dočekali priliku da budu neko i nešto i moraju biti koliko li čini da smo dovoljnici u protivnom, tukog zborcu u protivnom Milovića i koji je svako da bilo. Dakle, nisam ja ni na čemu testirao. To je prijedlog. Taj prijedlog je prokomentiralo nekoliko vojnih zapovjednika, generala, ne znam koji od njih baš politički aktivan, ako je, osim Kotromanovića, niko nije na tzv. Ljevici, svi oni misle isto. I govore. I to govore dosta za sve. Ali imamo Plenkovića koji je bio ratni zapovjednik. Dakle, ja nisam, niti sam se borio s puškom u ruci, a on je bio bjegunac. Kao i mnogo. I zato sam dječak u profesiju.